Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown 4. Danas ćemo govoriti o ruskoj izvoznoj varijanti protutenkovskog sustava Kornet EM kojeg je nabavila Srbija. Stoga ostanite do kraja kako bi u komentarima rekli svoje mišljenje. Prije nego nastavimo, vama i vašim obiteljima želim sretnu i uspješnu novu 2022. godinu. Kornet EM je višenamjenski protutenkovski vođeni raketni sustav koji je dizajnirao i proizvodi KBP Instrument Design Bureau. Raketni sustav dugog dometa predstavljen je na moskovskom sajmu MASKS u kolovozu 2011. godine. Sustav je također demonstriran na ruskom sajmu naoružanja u rujnu 2013. godine. Njegova zastrašujuća reputacija proizlazi iz njegovog ekstremnog dometa koji je daleko iznad većine suvremenih protutenkovskih projektila. Raketni sustav je dizajniran za uništavanje naprednih i modernih tenkova opremljenih eksplozivnim reaktivnim oklopom, lakih oklopnih vozila i utvrda. Također može gađati površinske, morske i zračne ciljeve male brzine na udaljenostima između 150 metara i 10 000 metara. Američki Javelin, na primjer, ima smrtonosni domet od samo 2,5 km, dok je originalni Kornet E koji je razvio Instrument Design Bureau imao maksimalni smrtonosni domet od 5,5 km. Međutim, unatoč znatno većem dometu, ruski Kornet nije toliko napredan u smislu vođenja kao američki Javelin. DVK-133 Kornet je prvi put predstavljen 1994. godine i od tada je inspirirao suptilnu, iako upornu, potražnju iz mnogih zemalja, uključujući države koje tradicionalno nisu kupci ruskog naoružanja. Ovaj projektil ruska vojska usvojila je 1998. godine, a zamišljen je kao zamjena za sve prisutni 9K-113 konkurs. Kao protutenkovski vođeni projektil namijenjen za kopnene snage, Kornet obslužuje tim od dva čovjeka, a ovisno o okolnostima može ga sastaviti i koristiti jedna osoba. Dvočlana posada uključuje jednog člana koji nosi lansirnu cijev napunjenu projektilom, dok drugi nosi sustav upravljanja paljbom i dnevno-noćni ciljnik na svom podesivom tronošcu. Kornet je dizajniran tako da prikrije svog operatera koji može ciljati dok se nalazi u čučnju ili leži iza zaklona, budući je lansirna cijev postavljena iznad sustava za upravljanje vatrom. Prvi prijavljeni slučaj sukoba Korneta s neprijateljskim snagama bio je u Iraku tijekom invazije pod vodstvom SAD-a 2003. godine. Kornet je također postao poznat tijekom izraelske invazije na južni Libanon 2006. godine. Prema izraelskim obrambenim snagama, militantna skupina Hezbollah nabavila je Kornet preko Sirije i koristila ih za onesposobljavanje izraelskih tenkova Merkava. Također, prema izjavama svjedoka i novinskim izvještajima, u Ukrajini su 2014. godine pronašli istrošene lansirne cijevi s otisnutim informacijama koje su identificirale rakete Kornet proizvedene u Rusiji. Raketni sustav Kornet EM nadograđena je verzija protuoklopnog raketnog sustava Kornet. Novi sustav dizajniran je radi probijanja eksplozivnog reaktivnog oklopa od 1100 mm do 1300 mm i nudi visoku otpornost na ometanje. Može ispaliti tri projektila uključujući protutenkovsku vođenu raketu 9M133M-2, vođenu raketu 9M133FM-2 i vođenu raketu 9M133FM-3. Dvostruka jedinica za ispaljivanje salve Kornet EM postavljena je na platformu vozila koji nosi streljivo 16 komada, uključujući 8 projektila spremnih za ispaljivanje. Kornet EM dostupan je u dvije konfiguracije, koje uključuju automatski lanser za postavljanje na različite platforme i prijenosni lanser za borbena djelovanja ovisno o konfiguraciji bojišta. Automatskim lanserom upravlja automatski sustav navođenja i laserske zrake. Opremljen je kamerama visoke razlučivosti i termovizijskim ciljnikom treće generacije, a svaki lansirni modul mase je 75,2 kg. Projektili se mogu postaviti na automatski lanser pod kutom azimuta od plus minus 180 stupnjeva i elevacijom između minus 5 i plus 45 stupnjeva za domete između 200 metara i 15.000 metara. Automatski gađa ciljeve i može izvesti višestruko ispaljivanje na dva cilja istovremeno. Sustav Kornet EM također može uništiti oklopne ciljeve opremljene eksplozivnim reaktivnim oklopom, ispaljivanjem dva projektila odjednom. Sustav se može postaviti na različite platforme s manjim kapacitetom nosivosti.
Prijenosni Lancer Kornet TM se može ugraditi na vozila na kotačima i gusjenicama. Može ispaljivati projektile po azimutu od 360 stupnjeva i elevaciji u rasponu od minus 5 do plus 20 stupnjeva. Na prijenosni Lancer Kornet TM ugrađen je ciljnik s promjenjivim povećanjem od 12 puta do 20 puta, kako bi se povećao domet detekcije cilja i smanjile pogreške prilikom ciljanja. Sustav također sadrži sustav za navođenje pomoću laserske zrake. Masa lansera iznosi 26 kg, dok je termovizijski ciljnik mase 8,7 kg. Dizajn termovizijskog ciljnika temelji se na dizajnu fotodetektora opremljenog sustavom s toplinskim kućištem. Termovizijski ciljnik može neprekidno raditi sat i pol vremena i može se ohladiti za samo 7 minuta, a napajanje se vrši pomoću baterije. Protutenkovska vođena raketa 9M-130M-2 kreće se brzinom od 300 metara u sekundi i može se ispaliti na ciljeve u rasponu od 150 do 8000 metara. Projektil je mase 31 kg, uključujući spremnik od 1210 mm. Projektil može prodjeti u oklop debljine između 1100 i 1300 mm. Navođena raketa 9M-133FM-2 mase je 31 kg i ima spremnik duljine 1210 mm. Raketa se kreće brzinom od 300 metara u sekundi i može doseći maksimalnu udaljenost od 8000 metara. Eksplozivna snaga projektila je u usporedbi s 10 kg TNT-a. Navođena raketa 9M-133FM-2 mase je 33 kg. Ima eksplozivnu silu od 7 kg TNT. Maksimalna brzina i domet projektila su 320 metara u sekundi, odnosno 10.000 metara. Kornet TM je poboljšana verzija i dostupna je u dvijema konfiguracijama i to kao prijenosni lanser i za montažu na vozilo. Ovo protutenkovsko oružje koristi poboljšani tronožac, poboljšani ciljnik i koristi iste rakete kao Kornet TM. Neutvrđeni broj ovih lansera i projektila naručila je ruska vojska. Kornet D je protutenkovski raketni sustav s dalekometnim protutenkovskim projektilima Kornet EM. Montiran je na vozilo Tigr 4x4 koje nosi 8 Kornet EM na 2 odvojena lansera. Ovaj projektil se također koristi na novim besposadnim kupolama Armate, Kurganjec 25 i Bumerang. Kornet D1 je poboljšani protutenkovski raketni sustav, opremljen poboljšanim sustavom Kornet M. Nekoliko od prethodno nabrojenih vozila demonstrirano je 2015. godine. Kornet T je sustav s protutenkovskim vođenim projektilima baziran na šasiji BMP-3. Kornet T je naoružan dvostrukim lanserima projektila. Kliver daljinski upravljana oružna stanica koju je dizajnirao KBP opremljena je topom kalibra 30 mm. i postoljem koje nosi 4 Kornet EM. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je nedavno kako su u Srbiju stigle ruske rakete Kornet, čiju je kupovinu krajem prošlog mjeseca dogovorio sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom. Ministar obrane Nebojša Stefanović također izjavio kako su protuoklopne rakete Kornet zaista impresivno sredstvo koje može gađati svaki oklopni cilj na daljinama do 8 km. Što je impresivna daljina i vojska Srbije sada ima ubojito oružje. Srbija je jedan od najvećih uvoznika ruskog oružja i vojne tehnike u Europi, a u posljednje vrijeme od Rusije je dobila različita sredstva poput helikoptera, aviona, izviđačko-patrolnih oklopnih vozila i raketni sustav kao dio vojne i tehničke pomoći Balkanskoj zemlji. Kornet je pokazao svoje nedostatke kada je aktivni sustav zaštite izraelske tvrtke Rafael pod nazivom Trophy tijekom operacije Protective Edge od protuoklopnih raketa zaštitio 15 tenkova od kojih su u 4 bili zapovjednici bojni. Njemačka vojska je na svoje Leopard 2 također odlučila staviti sustav Trophy, a u tu svrhu objavljeno je da će KMV Rafael Advanced Defense Systems i General Dynamics European Land Systems osnovati zajedničku tvrtku Eurotrophy, koja će proizvoditi trofi za Europu i biti locirana u Njemačkoj. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.